Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Kod pakovanja kofera prije putovanja prva pomisao je odjeća i različite modne kombinacije, no nikako ne smijemo zaboraviti na putnu apoteku da odmor ne bi pošao po zlu. Sigurni smo da ste svjesni koji su najčešći zdravstveni problemi koji vas mogu zadesiti na putovanjima, a ako ste zaboravili, evo malog podsjećanja. Najčešći zdravstveni problemi na putovanjima su dijareja uzrokovana trovanjem ili konzumiranjem vode, hrane ili pića, opekotine od sunca, kao i urinarne infekcije i iritacija intimnog područja žena, te grčevi u mišićima. Ali za sve ove probleme Hemofarm nudi rješenje, stoga evo odgovora na pitanje bez čega ni ove godine ne idem na more. Naravno, bez putne apoteke, a u nju smještam Hemofarmovih top 5. To su probiotik Forte i Filtrum za miran stomak, Ladival za najbolju zaštitu od sunca, UVA, UVB, infracrvenog zračenja i prijevremenog starenja, Belijema Expert intimna kupka i krema za prevenciju iritacija i infekcija intimnog područja žena, Magnetrans za bolji dan i odmor bez grčeva u mišićima. Treba li vam još razloga? Više o ovim preparatima Hemofarma čitajte na svakodobro.ba. Muče stomačni problemi i kako naći put do pravog balansa u vašoj probavi uz Hemofarmov probiotik. Dovoljna je samo jedna kapsula na dan za očuvanje balansa crijevne mikroflore i sprečavanje stomačnih tegoba. Osluškujte svoj organizam, jer kako stomak kaže, probiotik pomaže. Hemofarm.